Kasno sinoć na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta u Briselu raspravljalo se o radu i nasljeđu Haškog suda. Haški tribunal je trebao biti generator pomirbe i suočavanja s prošlošću, međutim, mnogi smatraju da je sud izrekao presude, ali da je pravda u dosta slučajeva ustupila mjesto političkom oportunitetu. Poručuje to europarlamentarac Tonino Picula. Kraj rada Haškog tribunala bio je jednako dramatičan kao njegov početak, ali najdramatičnije su ipak bile okolnosti u kojima je nastao. Velikosrpsku agresiju na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu svijet je pasivno promatrao. UN-ov tribunal je konačno osnovan 1993. godine. Bilo je potrebno 11.000 dana suđenja da se donese odluka o 161 optuženiku. 83 je osuđeno, a 19 oslobođeno. Sud je od osnivanja pokazao cijeli niz koncepcijskih i organizacijskih nedostataka te neujednačenost kriterija, poručuje Picula, ali i dodao da se radilo o sudištu koje je odgovorilo jedinstvenom izazovu zbog pretpostavke da nacionalni sudovi zemalja u ratu neće procesuirati ratne zločince koje počine njihovi državljani. O njegovoj misiji će se još dugo i pristrano raspravljati, a nasljeđe će biti testirano preko razine demokratske zrelosti država zbog kojih je ustanovljen i njihovih međusobnih odnosa. Tribunal je trebao biti generator pomirbe i suočavanja s prošlošću. Međutim, mnogi smatraju da je sud doduše izrekao presude, ali da je pravda u dosta slučajeva ustupila mjesto političkom oportunitetu. Zbog čega se danas vodi rasprava o Međunarodnom kaznenom sudu za bivšu Jugoslaviju. Njegova zadaća je bila osuditi počinitelje individualnih zločina koji nisu mogli biti procesuirani na lokalnim sudovima i ona još plemenitija zadaća izvršenjem pravde pridonijeti pomirenju na prostoru bivše Jugoslavije, istaknula je Zovko. Kako bi napravili učinkovitu analizu njegovog rada, potrebno je konačno organizirati znanstveno-stručni skup o naučenim lekcijama, na koji će samo pravni stručnjaci iznijeti mišljenje o radu i učinkovitosti presuda sa pravne strane. A što je sa pomirenjem? A o pomirenju i učinkovitosti suda u tom pogledu dovoljno je pogledati medijska izvještavanja o ovom radu kako bi se nažalost zaključilo da sud nije ispunio zadaću. Presude se koriste u političke kampanje, kao što večeras nažalost i ovdje imamo slučaj, a odgovornost se traži u narodima i u kolektivnoj krivnji. Žao mi je što se ponovo moramo vratiti u prošlost, jer očito da je bez razjašnjavanja odnosa u prošlosti teško graditi budućnost, a svi ste svjedoci da ovih dana intenzivno razgovaramo o budućnosti Europske unije, naglasila je europarlamentarka Dubravka Šuica. Svi ste svjedoci da ovih dana intenzivno razgovaramo o budućnosti Europske unije. Vjerujem da se svi sjećate srpsko-crnogorskih agresorskih napada na hrvatski Vukovar i na moj rodni grad pod UNESCO-vom zaštitom Dubrovnik. Sigurna sam da niste zaboravili ni genocid koji se dogodio u Srebrenici, prvi priznati genocid nakon Drugog svjetskog rata. A radilo se, zbog istine, o velikosrpskoj agresiji, Miloševićevoj želji da svi Srbi žive u jednoj državi, u Velikoj Srbiji. I rat u Hrvatskoj i rat u BiH rezultat su tih velikosrpskih težnji, podsjetila je Šuica. Haški sud je imao ulogu procesuirati sve ratne zločine. Po mom osobnom mišljenju potrebno je suočavanje sa istinom. Ovaj sud je bio vrlo kontroverzan, ali želim vjerovati da će Srbija nastaviti pravedno procesuirati svoje ratne zločince i da počinitelji neće slobodno hodati kako bi mogli neometano nastaviti svoj put u Europsku uniju. Još niz zločina ostao je neistražen. Mnogo je pitanje ostalo otvoreno nakon završetka rada Haškog tribunala, istaknuo je zastupnik Jakovčić. No, jedno je sigurno. Žrtve osuđenih zločinaca dobile su barem malu satisfakciju odlukama suda. Da tih presuda nije bilo, zločinci bi danas neosuđeni bili oko nas. Osuđeni su pojedinci, a ne narodi. I to je jedina istina. Ivan Jakovčić pritom je još naglasio da smo kod svake odluke tribunala svjedočili licemjernim reakcijama u Srbiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ovisno da li je odluka oslobađajuća ili osuđujuća, imali bi nastavak medijskog rata i verbalnih konstrukcija političara koji sebi umišljaju da predstavljaju cijele narode. Ta nesposobnost izlaska iz dnevno-političkih igara znači nespremnost suočavanja s prošlošću. Najžalosnije su bile reakcije crkvenih vlasti, gdje je srpski patrijarh rad suda nazvao đavolskim delom, a katolički biskup ljubio ruke osuđenog ratnog zločinca. Priznavanje kao istine samo one odluke suda koja pojedinoj zemlji ili političkoj eliti odgovara ne doprinosi pomirenju, ponovio Jakovčić. Mada je bilo nevjerojatnih tehničkih propusta u radu suda, svi trebaju poštivati njegove odluke. Nitko nema pravo negirati genocid u Srebrenici kao najveći zločin na europskom tlu nakon Drugog svjetskog rata. Nitko nema pravo odbacivati presude za zločine učinjene zbog navodnih viših ciljeva. Ne postoje viši ciljevi. Život je najviši cilj. Pravo na život je svetinja.
Samo iskreno suočavanje sa istinom može donijeti iskupljenje za grijehe za sve one osobe koje su činile, podržale ili zataškavale zločine na području bivše Jugoslavije, zaključuje na kraju europarlamentarac Ivan Jakovčić.